Dobrodošli u još jedan novi video. Danas ćemo govoriti o temi Billingsove metode. Imamo jednu zanimljivu i stručnu gošću, gospođu Mariju Ćurlin, koja je izvanredna profesorica na Hrvatskom katoličkom sveučilištu i ujedno predsjednica udruge Centra za prirodno planiranje obitelji. Gospođo Marija, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, ja bih vas molila za početak, za sve one koji možda još ne znaju, da nam kažete malo više o tome što je to zapravo Billingsova metoda. Billingsova-Lancasterska metoda, kako njeno puno ime, je metoda planiranja obitelji koja uči žene i parove prepoznavati njihove plodne i neplodne dane. Odmah da na početku kažem, to nije metoda brojanja dana, jer postoje takve metode, međutim one griješe, one nisu pouzdane. Ova metoda se temelji na znanstvenim činjenicama. Jedna od osnovnih znanstvenih činjenica koje se već jako dugo znaju je da se sredinom menstruacijskog ciklusa događa ovulacija. U toj ovulaciji zapravo sazrijeva jajna stanica koja je sposobna za oplodnju. I cilj ove metode je prepoznati dane u kojima je ta jajna stanica spremna za oplodnju, odnosno dane u kojima žena može, zahvaljujući sluzi iz vrata maternice, održavati na životu spermije koji mogu tamo preživjeti čak 3 do 5 dana. Dakle, plodne dane, kako ih mi tako nazivamo, smatramo danima koji, dakle dan ovulacije, dane koji prethode tom danu ovulacije i još nekoliko dana nakon toga koji osiguravaju pouzdanost te metode. Pa, ako želite da vam objasnim točno kako... Rado i donijeli ste jedan zanimljivi prikaz, jesam. Mislim da bi bilo dobro. Evo ovako nešto. Da pokažete. Ovo je vrlo zgodan prikaz menstruacijskog ciklusa na kojem mi možemo lijepo objasniti metodu. Dakle, ovako. Znači, ako ovo cijeli menstruacijski ciklus, svi znamo da menstruacijski ciklus počinje sa menstruacijom. Ovulacija se događa negdje sredinom samog ciklusa i ovo što je bijelo prikazano, to su ti plodni dani. I ono što je bitno naglasiti, da zapravo sve to što se događa u našem tijelu, uključujući ovulaciju, je rezultat vrlo usklađenog djelovanja mozga i našeg hormonskog sustava koji djeluje na naše spolne organe, a i na cijeli organizam. Ti isti organi, ti isti hormoni, pardon, koji uzrokuju ovulaciju i zapravo dovode do sazrijevanja jajne stanice, ti isti hormoni djeluju i na naš vrat maternice koji izlučuje sluz. Tako da istodobno kada sazrijeva jajna stanica, vrat maternice proizvodi sluz i mi tu sluz možemo prepoznati. I zapravo bit ove metode, da skratim i pojednostavim, jest da kada žena primjećuje sluz, to je njoj odmah znak da se u njenim jajnicima događa sazrijevanje jajne stanice, a istodobno ta sluz omogućuje spermijima da prežive. Dakle, ako želi izbjeći trudnoću, odnosno odgoditi ju, ona će izbjegavati odnose u te dane sa sluzi i još 3 dana nakon toga. A ako želi postići trudnoću, ona će baš namjerno ciljati ove dane. Evo, to je uglavnom kratko. A recite, koliko je ta metoda zahtjevna, odnosno je li jedna prosječna ženska osoba, možda ne nužno sa medicinskom naobrazbom, sposobna provoditi sama ili joj treba ipak neka pomoć? Ovako, velika prednost ove metode je što ona je jako jednostavna. Dakle, sve se bazira na tome ima sluzi, nema sluzi, odnosno je li došlo do nekakve promjene u iščetku. Neke žene stalno imaju te neki iščetak, pa mora moći prepoznati da to nije onaj njen stalni neplodni iščetak, nego da je došlo do promjene, da se pojavila nekako sluz. To je strašno jednostavno, toliko jednostavno da neki ljudi pokušavaju to zakomplicirati, pa im je teško. Dakle, tu metodu mogu koristiti sve žene. Vrlo je raširena i u Africi i u zemljama koje nemaju tako obrazovano stanovništvo. A problemi dolaze možda više zbog toga što žene, pogotovo današnje žene moderne, koje su naučile oslanjati se na različite ekrane, brojke, pokazatelje, pa na doktore, ono, manje se oslanjaju na sebe i na vlastita nekakva zapažanja o vlastitom tijelu. Tako da ipak danas potrebno je 2-3 mjeseca da se žena
opusti, da nam nauči prepoznavati tu svoju iščeljak, odnosno prepoznati tu sluz i da stekne povjerenje u samu sebe, da zna, aha, to sam vidjela i to znači to. Tako da je jednostavno potrebna ta vježba i nekakvo stjecanje samopouzdanja. Naravno, postoje žene koje imaju malo kompliciranije cikluse, pa im je dobro došla pomoć podučavateljice. Mi tu pomoć svakome preporučamo, bilo čak i onima koji imaju jednostavne cikluse, brže i lakše nauče, eto. Hvala vam. A recite, za žene koje su u braku, postoji li neka uloga muškarca u ovom načinu praćenja? Da, i to je ono što je meni najbolje u toj metodi. Da se radi samo o planiranju obitelji, da se radi samo o nekakvom načinu izbjegavanja ili postizanja trudnoće, ja se možda time ne bi ni bavila. Nego ono što je stvarno velika vrijednost ove metode je da je to metoda koja na neki način tjera bračni par na komunikaciju. Dakle, ne samo o tome da žena kaže mužu sad može, sad ne može, nego je muž uključen u tu procjenu je li sad to plodno ili ne. Ona je ta koja će reći sluz mi je takva. Ali on dalje cijeli proces može njoj pomoći, odnosno zajedno rade, zajedno bilježe u tu tablicu, zajedno interpretiraju je li sad to promjena ili nije, je li došlo do tog vrhunca plodnosti ili nije i koja će pravila onda za postizanje ili za odgađanje trudnoće primijeniti. I tu je potrebna jedna velika povjerenje, iskrenost, suradljivost. To svakako jako pridonosi komunikaciji unutar braka. Znači, nije samo za praćenje plodnosti ili neplodnosti, nego utječe i na kvalitetu braka. To zvuči jako dobro. Je, svakako. Ja bih, ako mogu za ovu publiku, mislim da i mogu, to je zapravo jedna metoda koja ovako svakodnevno tjera na komunikaciju, pomaže u uspostavljanju tog odnosa povjerenja, jer tu dolaze i razdoblja apstinencije gdje isto tako oboje moraju se s tim složiti i prihvatiti to. Na neki način ja kažem da je to alat za življenje kršćanskog braka. I stvarno se to događa, ti brakovi postaju stabilniji i čvršći i kao da ti ljudi nekako lakše mogu tu svoju vjeru živjeti kroz brak. Tu dolaze i ona komponenta da postajemo aktivni suradnici u stvaranju novog života. Dakle, to nije nešto što će se nama dogoditi ili se neće dogoditi, nego nešto što ćemo planirati, nešto u čemu ćemo se konzultirati i sa dragim Bogom. Dakle, u molitvi ćemo doći do tih odluka i to ćemo ostvariti. I to stvarno daje bračnom paru jedno značenje u smislu su stvaranja. I to je ono što je zapravo i smisao, jedan od smislova braka, da zapravo postajemo bliži Bogu, da nekako u toj ljubavi postanemo stvaratelji. Recite nam, molim vas, koliko je ta metoda pouzdana što se tiče, recimo, odgođene trudnoće? Velika prednost ove metode je da ona zaista i jako dobro proučena. Dakle, tu su znanstvenici koji su doslovno žene svaki dan testirali, znači njihove razine hormona, one su istovremeno bilježile svoje što su vidjele na svojoj sluzi i to se onda koreliralo. Drugi su znanstvenici proučili samu sluz, kako ona djeluje, u kakvom je odnosu sa hormonima. A onda se još tu nadovezala doktorica Billings, koja je to sve uobličila, sad znate, na dostignuća, nekako svela na 4 osnovna pravila, koja su vrlo jednostavna. I ako se par drži tih pravila, pouzdanost ove metode je 99,6%. To su zadnja istraživanja koja su to pokazala. Dakle, pouzdanost je na razini pilule čak i više od toga. Tako da tu, naravno, treba se držati tih pravila i treba naučiti metodu. Mnogi parovi kažu, a mi smo po Billingsu već dobili 3 djece. To nije bio Billings, to je bila nekakva ideja o plodnim i neplodnim danima, ali ne točna metoda. A recite, što je sa periodom poslije trudnoće dok žena doji? Može li se tada koristiti ta metoda i koliko je tada pouzdana? Sad će ispast da ja jako reklamiram metoda, ali zbilja, mogla bi čak reći da je to jedina metoda
Dobro, postoje te varijante još Billingsove metode koje su prisutne u svijetu. Jedina metoda koja može ženi, odnosno paru, omogućiti prepoznavanje plodnih i neplodnih dana u vrijeme dojenja, odnosno metoda planiranja obitelji u vrijeme dojenja. Postoje te metode da se računa da je žena neplodna prvih 6 mjeseci, ali opet neke žene su plodne vrlo brzo. Pilule su tu dosta nezgodne, to znaju žene koje inače nisu u tom smislu educirane za prirodne metode. U čemu je poanta? Poanta je u tome da žena kada primijeti sluz, zna da je moguće plodna. Ako sluzi nema, ona je neplodna. Dakle, ono dok doji, postoje ta razdoblja kad se sluz malo pojavi pa nestane, pa pojavi se pa nestane, tako se polako vraća plodna, ona jednostavno gleda. Ima sluzi, nema sluzi. Tako da tu je jednako pouzdana metoda kao i dok žena ne doji. Hvala vam. Recite mi, molim vas, gdje ste se vi susreli prvi puta sa Billingsovom metodom? Kako ste, što je vas privuklo da ju počnete dublje istraživati? Pa evo, ja zapravo o toj metodi slušam još od svoje srednje škole. Baš sam u krugu ljudi koji su evo i upoznali Billingse i nekako bili tada oduševljeni sa tim, s tom metodom. Tu mogu prije svega zahvaliti svojoj sestri Kristini Pavlović, koja se za tu metodu posebno oduševila kada je k nama došla doktorica Hanna Klaus i počela nas zapravo pripremati za provođenje programa Teen Star za spolni odgoj mladih. I onda smo tu nekako, ona nas je potaknula da osnujemo udrugu, da se educiramo i da krenemo u to. Moj osobni interes je nekako bio dvostruk. S jedne strane, nekako sam odgojena za taj jedan vjerski način gledanja na brak i to mi se strašno dopalo, a s druge strane, te sam struke i nekako sam osjetila odgovornost tko će, ako ne ja, poduprijeti to sa nekakve stručne i znanstvene strane, da to što radimo u Hrvatskoj bude zaista kvalitetno i dobro. Evo, to nismo na početku spomenuli. Vi ste zapravo profesorica na kojih predmeta možete? Pa evo, ja sam odnedavno na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Tamo predajem histologiju i embriologiju, koju inače već 25 godina predajem. Ta embriologija i histologija su zapravo predmeti na kojima studenti saznaju praktički 80% ove znanstvene podloge Billingsove metode, samo što se to kao ne kaže da je to Billingsova metoda, iako ja im to na kraju kažem, i njima se to strašno sviđa. Tako da je to jedna jako dobra poveznica između, barem što se mene tiče, između tog nekakvog stručnog i ovog dijela hobija, ja bih to tako rekla, mi zaista zadovoljstvo baviti se Billingsovom metodom. A rekli ste, vaša udruga koja ste predsjednica Centra za prirodno planiranje obitelji je ovlaštena organizacija od... Postoje ta svjetska organizacija za Billingsovu ovulacijsku metodu, čije sjedište u Australiji, nju su osnovali sami Billingsi, dakle dr. John Billings i njegova supruga Evelyn Billings. Oni se zapravo brinu za to da Billingsova metoda koja se podučava po cijelom svijetu ostane autentična i oni se jako brinu da svaka organizacija po svijetu koja širi Billingsovu metodu širi u skladu s onim kako su to originalno zamislili Billingsi. Odlično. A evo, ja molila bih vas da kažete ukratko kako udruga radi, odnosno na koji način se zainteresirane gledateljice mogu javiti. Evo, naša udruga Centar za prirodno planiranje obitelji se prvenstveno bavi edukacijom o Billingsovoj metodi. Dakle, mi to radimo na više razina. Educiramo podučavatelje. Imamo svako toliko, evo sad smo upravo završili nedavno tečaj za podučavateljice, koje su osposobljene jedan na jedan raditi sa ženama. Zatim, isto tako educiramo predavače na zaračničkim tečajima, promotora, oni koji mogu držati predavanja o tome. A ono što nam je zapravo središnja aktivnost je podučavanje samih parova i to radimo na način da otprilike 2 ili 3 puta godišnje organiziramo jednodnevne edukacije. Dakle, cijelu subotu traje edukacija za parove. Oni dođu ujutro i cijeli dan zapravo uče o toj metodi, ali to je samo početak. Znači, glavni način učenja metode je
svakodnevno bilježenje u kojem onda tim parovima pomažu naši podučavatelji. Evo, kad smo kod tog svakodnevnog bilježenja, na koji način se bilježi? Spremate li nešto novo na tom području? Standardni način je da žena, to se inače tako radi, da tijekom dana ona na neki način osluškuje što se događa na njenom cerviksu i onda navečer ubilježi taj opis toga što ona vidjela ili osjetila. Postoje tablice koje se isprintaju pa se onda bilježi. Naravno, žene nam se žale da izgube papir, pa da ne znaju gdje će ga držati, jel u kupaonici ili u dnevnoj sobi ili u spavaćoj sobi. Tako da već dugo postoje potreba za nekakvom aplikacijom i mi sad radimo jednu aplikaciju. Nadam se da će biti dobra. Kad ju lansiramo, svakog ćemo vas obavijestiti. Znači, dobili smo ekskluzivu upravo ovom informacijom. Pa izgleda, ovo je vrlo svježa vijest, iako mi već dugo radimo na pripremi toga, ali nekako nismo htjeli izlaziti u javnost tim dok još nismo bili sigurni hoće li biti ili ne, uvijek nešto zapne. A sada izgleda da će to ipak ići, moramo još sve to do kraja organizirati. Odlično, hvala vam puno. Evo, za kraj mi recite, ako imate neku svoju misao ili poruku, što biste vi istaknuli kao glavnu prednost ili dobrobit Billingsove metode u odnosu na druge metode prirodnog planiranja obitelji? Pa osim onoga što sam već spomenula, da je metoda pouzdana za planiranje obitelji, da je vrlo korisna za razvoj komunikacije u braku, ja bih rekla da to je jedno znanje u našem tijelu koje je ti znakovi plodnosti su ugrađeni u nas. I to znanje bi u biti svaka žena trebala imati, bez obzira na to je li u braku ili se sprema za brak ili nije u nikakvom braku, ali jednostavno znanje u vlastitom tijelu o tim promjenama je vrlo korisno za svaku ženu, tako da ja pozivam sve da nauče tu metodu. Hvala vam puno na današnjem vremenu i jako zanimljivom izlaganju. Hvala i vama.